Voliš nesvakidašnja iskustva? Onda je ovo za tebe. Bubble Beach na Kosu je područje s mjehurićima koji nastaje zbog geotermalne aktivnosti ispod površine zemlje. Voda i plinovi iz vulkanskih slojeva probijaju se na površinu kroz pukotine u tlu, stvarajući efekt mjehurića koji sadrži sumporovodik. Mnogi vjeruju da sumporni plinovi imaju ljekovita svojstva, te je kupanje ovdje dobro za kožu i zglobove. Ovo jedinstveni prirodni džakuzi zaista je nesvakidašnja atrakcija. Bili se kupao ovdje. Zaprati za još savjeta i inspiracije za putovanja.